Sredstvo slušajte vašeg kapitana Primjera Borozo, kreni! Naravno, pozadni razbena podloga, vaša pjesma, Kominsko vesmo nikad se ne suši i Mare Ošović. Počiva sve moje i rastanj nosim me, kad mi tura nalađi u šasi u mene, koliko puta trebne, ti si divna. Povjednike, sretno momci. Obigat ću se, ajmo momci, ajmo! Rekao sam da neću govorit ništa, zna ne me neću vam morati.